Halo, dragi moji prijatelji, svi koji sa mnom dijelite vrijeme i svoje razmišljanja. Lijepi pozdrav. Ovaj klip radim na osnovu jučerašnje posjete psihologa, psihologinje, jedne gospođe koja je posjetila da posavjetuje i obavi stručan razgovor sa Viki i Markom. Svi znate, zbog čega, koji pratite, jel, znate zbog čega je gospođa došla, zašto i kako. Veoma pametno. Evo, zaista jedna stvar za pohvaliti. Nema greške. Ne može biti greške. Znači, u suvremenom svijetu ljudi, obitelji idu kod psihologa, kod psihijatra, prije čak nego što se nešto desi. Znači, savjetuju se. Ok, da ne dužimo. Pošto imam dosta materijala, sam malo pripremio, pa lijepo sjedite tko hoće pa da popričamo. Ako je dovedena psihologinja, govorit ću psiholog, jer sve jedno, znači, ne govorim o određenoj osobi, nego samo o struci. Ako je doveden psiholog da razgovara sa Viki i Markom, potrebno je. Zašto nije psiholog pozvan Dejanu? Kada ga je Dalila ostavila? Jedno obično pitanje. Da li znate da je razvod braka druga najveća bol, jer te napušta voljena osoba, znači napušta te, ostavlja te. Prva najveća bol kad umre vam voljena osoba. Znači, kad vam umre neko, ne daj Bože nikome, evo, znači, to je najveća bol, to je prva. A druga, razvod braka. Znači, gubite nekoga s kim ste gradili život, povjerenje, dogovarali, netko dobio djecu, neko nije, znači, odlučili ste se i krenuli ste u taj život. I nakon izvjesnog vremena, stop, jedna osoba ode iz te veze. To je ogromna bol, znači jedna psihička bol. Znači pričamo o stvarnom, znači razvodu braka, o stvarnom ostavljanju, o svemu. Svi koji smatraju da je to zaista razvod braka i vjeruju u to da je Dalila ostavila Dejana, ok, ne bude tako, ja nikog ne želim ni ubjeđivati ni vrijeđati. Kao što mnogi si daju za pravo da mene i pljuju, i vrijeđaju, i tako dalje. Ali nema veze, ok. Znači, rekli smo šta je prva bol, šta je druga. Znači, ne govorimo o ranjavanju, ne daj Bože, nečega fizičkom nekom, nego znači psihička, psihološka, znači bol unutra što razara čovjeka. Pa zar Dejanu nije bila potrebna stručna pomoć? Ako je radio stvari koje vode suicidu, svi to tako pričaju koji vjeruju u to. Znači da je razbijao glavu staklom, da je lomio ruku par puta, skakao u jezero da se utopi u sred zime. Za to sen ne upućuje i ne daje znakove da je osoba suicidna. Zbog čega? Pa nije ni zbog mene ni radi vas, ne zato što ga je ostavila voljena osoba. Ostavila ga je Dalila. Napravila rezi, gotovo, nema priče. Dobro. Sada će mnogi reći, pa išao je vani i sigurno su ga vodili kod psihologa. Ok, ok, neka. Ali zašto, ako su doveli u zadrugu psihologinju radi Viki i Marka, što je veoma, opet ponavljam, dobro i poučno za mlade ljude i parove, za isto tako, ne bi bilo dobro i poučno da su idejano doveli stručnu osobu u zadrugu, da sa njim razgovara, a da to čuju također mladi ljudi koji imaju sličan problem. Znači, ništa se ne bi pogriješilo. Pa vas ja evo pitam, gdje je taj psiholog bio svih ovih 8 mjeseci? Jer, idemo dalje. Lagano. Znači, mnogi će možda reći da je Dejan imao svoga savjetnika, Marka Đerovića.
Sjetimo se da je Marko Đedović i socijalni radnik i time se stalno hvali i nabija na nos to drugima. Ako je on kompetentan za te stvari, zašto on nije postavit od produkcije da sada na ostrvu razgovara sa Viki i Markom? Jednostavno pitanje. Ali svi jako dobro znamo u kom pogledu su išli njegovi savjeti. Marko Đedović, znači socijalni radnik, ni jednom riječju ili postupkom nije nikada rekao da Lili i Dejanu da sjede i da pokušaju makar i posljednji put razgovarati o svome rastanku, kao što bi to uradila svaka socijalna služba na svijetu i svaki socijalni radnik na svijetu, bez obzira da li se mogu te osobe pomiriti. Ali ako i ne mogu, barem da to prođe što bezbolnije. Da se samo malo podsjetimo još jednog primjera, a odnosi se sada na sada zdravstvenu djelatnicu Minu Vrbaški i Mensura Ajderpašića. Nakon što je Mina ušla u zadrugu 5, svi su insistirali redom na tome da Mina i Mensur moraju obaviti razgovor, jer njihova veza to zaslužuje. Njihova veza koja je trajala u zadruzi 3. I svi znate kakva je to brutalna ljubav bila. Znači, sad razmislite kad je bila zadruga 3. I pričamo o nekome koji je bio nekih koliko mjeseci u vezi. Nakon zadruge 3, nedugo su prekinuli svoju vezu, a Mina je paradirala kroz zadrugu 4, svi znate kako. I nakon svega toga, Marko Đedović prvi forsira razgovor između njih, da oni moraju sjesti da razgovaraju. Jer, naravno, je. Nakon svega što sam naveo, niko nikada mene u životu neće ubijediti da Dejan i Dalila nisu zaslužili taj svoj posljednji razgovor nakon raskida. Čak je Dejan bio najstrašnije osuđen od svoga savjetnika i svojih prijatelja kada je prihvatio Dalilu nakon cara. Međutim, od Marka Đedovića, koji je bio Dejanov savjetnik, često možemo čuti kako učesnicima zadruge direktno ili iza leđa predlaže da se ubiju. Kao na primjer, konkretno, zadnji put je to predložio Anđelo. Da li je to bila dovoljna stručna pomoć koja je pružena Dejanu? U klipu u zadruzi 5 sa naslovom Đedović ocrnio Anđela zbog njegovog odnosa sa Dalilom, samo ću citirati riječi socijalnog radnika Marka Đedovića, koji je izrekao čak kao prijateljski savjet Anđelu. Citiram, znači to nisu moje riječi. Govori Marko Anđelu, ali stvarno treba da se ubiješ. Ali moj prijateljski savjet ti je da se ubiješ. Završiš, ne mučiš se. Humanije je nekada nego tako živjeti. Humanije je, kaže. Ne praviš problem ni prijateljima, ni porodici, ni Kurti. Ma hajde bre, ma ne znam. Ko ono kada se rodi krivošija pile koješ ga. To su doslovno riječi socijalnog radnika Marka Đedovića u klipu. A takvih riječi i takvih prijedloga i savjeta Marka kao socijalnog radnika učesnicima zadruge imate koliko poželite. Zamislite vi, i to s time se čovjek hvali. S takvom pameću, s takvim prijedlozima, on smatra da je iznad svih ostalih u zadruzi i van zadruge. I kaže dalje Marko, samo što smo mi ljudi, pa to nije humano i nije zakonski, jer vraća se na kokoš. Razumiješ, pita on njega. Ali možeš sam sebi, ne može te niko kaže osuditi, a poslije toga, jer ne možeš.
Stvarno tako razmišljaš, kaže Marko, razmišljam. I ponavljam, stvarno tako razmišljam. Ti mali nisi druže, ti mali nisi druže. Završen citat. To su njegove riječi. Znači, od Marka Đedovića prijateljima, a koji je bio savjetnik Dejanu Dragojeviću. U najtežim trenucima njegovog života. Znači, takav čovjek je bio uz Dejana i Dejan ga je prihvatio kao savjetnika i kao slušao ga. Nije Dejan tako plitak, vjerujte mi, a i pokazao je poslije. Nešto se razmišljam, ako Đedović takve savjete dijeli prijateljima u nevolji, šta bi savjetovao meni ili nekome komu nije prijatelj? Znači, dragi moji prijatelji, evo, samo sam htio uporediti, znači, slučaj kad je veoma dobro da se dovede psiholog i da razgovara u slučaju neželjene trudnoće ili bilo čega, iako u ovome slučaju sa Viki i Markom sam rekao sve i ne želim se ponavljati. Na kraju ću samo ponoviti pitanje. Zašto javno u zadrugu nije doveden psiholog Dejanu Dragojeviću kada je Dalila rekla da ga ostavlja i kada je Dejan pokazivao bol i patnju koju je pokazivao? Zar on to nije zaslužio i zar nije bila dužna kuća koja radi reality da mu to obezbijedi javno, da drugima mladima se pomogne? Šta mislite, zašto nije doveden? Evo, ako vam i ovo ništa ne govori, idemo dalje. Znači, sve vas puno pozdravljam, svi koji sa mnom dijelite svoja razmišljanja i čujemo uskoro se sa još jednom sitnicom u zadruzi 5 koju sam primijetio, a do sada nisam vidio da je neko komentira. Sretno i pozdravljam.